Braćo i sestre, mi smo i ovdje okupljeni baš kao u onom cenaku. Stali inventar, događaja Progledaj srcem kad voze ove kamione sa tehnikom i kabelima, mene odmah ubace i dovezu i znaju da su sve doveli. Ove godine, evo, okupili smo se na malo drugačiji način, riječ je o molitvenom danu. Započeli smo molitvom i prvim dijelom kojega je vodio fra Ivan Matić. Fra Ivan Matić je Franjevac, svećenik Franjevačke provincije Svetog Čirila i Metoda. Dragi vjernici, dragi prijatelji, znam da niste možda od onih koji puno čitaju katekizam katoličke crkve, ali nećete vjerovati, na samom početku, i čak znam i broj 27, piše jedna stvar. Da je čovjeku u srce utisnuta težnja za pomoć.